Pod visokim pokoriteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović i ove godine u Starom gradu na Hvaru održan Faros maraton u daljinskom plivanju. Ovaj tradicionalni maraton održava se po 44. puta, a okupuje plivače iz cijeloga svijeta. Ovaj maraton međunarodnog značaja najveća manifestacija ne samo na svih 1246 hrvatskih otoka, nego i u cijeloj Republici Hrvatskoj, a time i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kontinuirano se održava već 44 godine, pa čak i za vrijeme Domovinskog rata. Ujedno je to bilo i 30. prvenstvo države na 16.000 metara. Faros maraton i njegov otac Vicko Šoljan ušli su i u kuću slavnih, a 2013. u čast maratona izdana je prigodna poštanska marka. Na 44 godine održavala se ovdje neka kazališna priredba. I iz te kazališne priredbe se dalo zaključiti da ovo konfiguracija ove uvale rođena za neko ovako natjecanje. Mi je tokom toga došla ideja da to osnujem, pa sam išao tražiti ovim prijesenika mjesne zajednice. Njemu se to složilo i onda smo krenuli. Prvi korak nam je bio da zovemo Rogošića, da on da svoje mišljenje, on je došao. Obećao je da će prisustvovati, istovremeno je pobjedio na prvoj utarci. To su bile druga vremena, to je 3.50, danas je to 286. vrijeme, a to je tada bilo nedostiživo. I tako malo po malo drugu godinu se osnovao savez pri Daljinskom savezu, pri Plivačkom savezu Jugoslavije, jer je postalo međunarodno. 1991. kad smo se razišli sa starom državom, osnovan je savez za daljinsko plivanje u Hrvatskoj i opet je sjedište bilo jednoga i drugoga u Starigrad. A 2001. je osnovan savez daljinskog plivanja i kao jedini savez u svijetu. To je nevjerojatno. Tu noć su svi krenuli u svijetu da to osnuju, ali trebaju te potvrde koje nisu uspjeli. Zahvaljujući Faros maratonu, koji je bio jako i tad već prestižan, ali došli su te potvrde potrebne za registraciju i mi smo se registrirali. Od tada je sve išlo bolje, je svak najbolje stariji o svojim problemima i o svojim nastojanjima. I od tada se to stvorilo toliko jako da je postalo najveće daljinsko natjecanje u svijetu. Ovaj maraton je, koliko je sportski, toliko je i turistički važan, zato što prikuplja ljude iz cijeloga svijeta. Tako da, kao što vidite, imamo plivače sa svih strana, iz Egipta, iz Slovenije, iz Rumunjske, Bugarske, Amerike. Tako da, naravno, važan je za turizam koliko i za sport. Uzevši u obzir najvažnije čimbenike kao kvalitetu organizacije, sudionike, ljepotu staze i imidž, Faros maraton uživo je dugo godina primat najvećeg svjetskog maratona te postao vrhunski promidžbeni proizvod otoka Hvara. Sport generalno je nešto što čime se Hrvatska ponosi, naši rezultati, naša tradicija, sportska uspjesi su vrlo važni. Ovo je i turistička promocija Republike Hrvatske. 44 godine tradicije ovog natjecanja, pozicija u kući slave vodenih sportova govori o važnosti i tradiciji ovog natjecanja. Također smo izrazito sretni sa rezultatima naših mladih plivača. Ovo što su napravili naši splitski plivači je nekakav zalog za budućnost i dokaz da hrvatski sport ide napred i da nema brige za hrvatski sport. Na Hvaru su nastupali najbolji svjetski maratonci, olimpijci i nositelji mnogobrojnih europskih i svjetskih odličja. Ove godine okupio 25 plivača iz 8 zemalja, koji su večer uoči starta u gradskoj vijećnici nazočili svečanom izvlačenju brojeva. Program je moderirala Mirta Šurjak. Bila je to prilika i za kratki briefing te upoznavanje plivača s pravilima. Dan kasnije, plivači su se okupili na Starogradskoj rivi u iščekivanju starta i s pogledom na nebo, jer su vremenske prognoze najavljivale grmljavinsko nevrijeme i kišu. No nebo se smilovalo, pa su se plivači nesmetano zagrijavali za start. Od 82. sam učesnik i onda sam, zadnja mi je bila 95. Znači prije 24 godine, gdje sam bio treći ukupno. I nakon toga sam 20 godina nisam bio tu praktički ni u državi, živio sam vani. I onda me, evo, povratak nakon godinu i pol dana
Tu imamo familiju u Jelsi, živim i svaki dan sam u moru i jednostavno more mi je dio mene i dio ova cijela manifestacija je praktički jedan dio mene. This is my favorite marathon. It's always the end of the summer and I love to be here and I do my best. I know I will not win, but I don't want to be the last one. S malim zakašnjenjem zbog tehničkih problema u 8 sati 26 minuta označen je start, pa su plivači krenuli od Starogradske rive do 8 km udaljenog rta Kabal i natrag. Nakon četvrtine staze, odnosno 4 km, u vodstvu su se izdvojili naš Grgo Mujan kod muškaraca i Njemica Angela Maurer kod žena. Sada utrka ide, ne može nego tako, dobro, sad se malo to sve skupa rasteglo, u početku je bilo malo, kao u svakom sportu, gužvanja, diranja i sitnih nepravilnosti, a sad se to malo razdvojilo po grupama i sve manje i manje ima posla za suca, a to je bolje za samu utrku. Kako stoje naši? Odlično, odlično, baš odlično. Samo neka tako završe, bolje ne možemo poželiti. Odvažni maratonci borili su se sami sa sobom, međunarodnom konkurencijom, morem i jugom koje je kasnije zapuhao. Prvi je na polovici staze oko Bove i preplivanih 8 km ispred rta Kabal okrenuo Spličanin Grgo Mujan. Pratili su ga Egipćanin Adel El Behiri i Njemica Maurer. Četvrta je bila Bugarka Vasiliki Kadoglu koja pliva za Poreč. U jednom trenutku Vasiliki se probila i na drugo mjesto. Mujan je i dalje prvi, a njegova prednost pred pratiteljima već iznosi 500 metara. Razvoj situacije na moru prate brodovi lučke kapetanije, hrvatske ratne mornarice i barkarioli koji su zaduženi svatko za svog plivača. Hvala vama. Sada. Ovdje je dobro. Mujan je zadržao uvjerljivo vodstvo sve do samoga kraja i nakon 3 sata 27 minuta i 37 sekundi te preplivanih 16 km prvi ušao u cilj i tako postao 7. hrvatski pobjednik Faros maratona. Bravo, bravo. Utrka je bila jako teška, pogotovo i drugi dio, to je kad sam se vraćao nazad. Nakon okreta je bilo malo valova što me dosta umorilo. Od 8. do 12. km je bilo grozno, ali onda nakon toga sam malo oživio i vratio sam se i uspio sam doći do kraja. Druga je na cilju vremenu 3 sata 39 minuta i 18 sekundi stigla Njemica Angela Maurer, trostuka evropska i svjetska prvakinja te pobjednica svjetskog kupa. Today was not so easy to swim because I feel a little bit tired of the last race from Novi, the 20K. But the first 1 hour I tried to swim with the man from Egypt and just come in my race. And when we turn after 8K, the second woman from Bulgaria catch me.
And so I try only to swim with her and keep safe energy for the end. Treća je bila naša Porečanka, Bugarka Vasiliki Kadoglu, koja je za Njemicom zaostala 2 minute. Utrka je bilo super, malo teško, ali je normalno zato što su 16 km. Plivala sam više vremena sama i u kraju sam bila, plivali smo skupa sa Maurer i na kraju me je dobila, ali sam zadovoljna sa rezultatom. Egipćanin Adel El Behiri bio je četvrti u ukupnom poretku, ali drugi u muškoj konkurenciji s vremenom 3 sata 47 minuta i 17 sekundi. It's a very good race. I swim very 8 kilo very strong and drop down something and come back. It's good race, good weather. I hope the next year wins the race. Mlada Spličanka Antonija Buličić stigla je na cilj peta, što je donijelo treće mjesto u ženskoj konkurenciji. Ovdje na Hvaru sam već naći plan Faros peti put. Do sada su bili stvarno najteži uvjeti, bilo je dosta valova tamo, pogotovo iza okreta. Kad smo išli bio je vitar u leđa, ali kasnije su bili veći valovi kad smo se vraćali u facu, tako da mogu reći da je bilo dosta teško. Samim tim je rezultat nešto lošiji jel, zbog uvjeta, ali evo zadovoljna sam. Prvi put sam na postolju u međunarodnoj kategoriji. Prva sam Hrvatica, već obranila sam titulu državne prvakinje i eto, to mi je drago. Leon Martinjaš koji pliva za Poreč stigao je na cilj šesti, što mu je donijelo treće mjesto u konkurenciji plivača. To mi je treći Faros maraton. Bilo je jako teško. Drugi dio, znači poslije okreta, drugih 8 km je bilo jako teško i zbog valova jer je počelo puhati i valovi su se digli i dosta sporije smo plijali nazad nego tamo. Na cilj je stiglo 22 plivača. Odustali su Rus Valerij Lešanov, Njemica Veronika Froš i naš Ivan Marković. Na rivi čestitke, aplauzi i podjela pehara pobjednicima. Evo ga, idemo, 3, 4. Uspješno. Maraton je uspješan što se tiče natjecateljskog dijela. I ja sam super zadovoljan. I mogu vam reći da ovako, kako se organizira ovdje u starome gradu, rijetko gdje se organizira tako revnosno kao što je ovdje. Ipak je ovo malo mjesto, mali je broj entuzijasta i oni se posvete 120% svome poslu. Uspješan maraton. Digel sam 3-4 prošle, inače do sada sam bio skoro predzadnji. Zatvaranje 44. Faros maratona i svečano proglašenje najboljih održano je u gradskom kazalištu. Svi su plivači dobili čestitke i uspomene za nastup, a oni najbolji i posebni pokale i nagrade kojim je dodijelio kapetan bojnog broda Darko Malačić, zapovjednik flotile Hrvatske ratne mornarice i izaslanik potpredsjednika vlade i ministra obrane Damira Krstičevića. Najprije su na red došli ukupni pobjednici, zatim odvojeno najbolji muškarci i žene, a na kraju i najbolji hrvatski predstavnici koji su bili i najmnogobrojniji. Nažalost, unatoč svim priznanjima i tradiciji, nad organizacijom i financiranjem ovako velikih međunarodnih manifestacija u provinciji i malim sredinama kao što su Stari grad i otok Hvar, nad Faros maratonom nadvile su se poteškoće i vidljivi organizacijski problemi, pa bi bio velik i nenadoknadiv gubitak da se nakon 44 godine prekine kontinuitet ove vrhunske manifestacije ili još gore, dopusti da se ugasi nekada najbolji svjetski plivački maraton. Problemi su ostali na Hvaru, a plivačka karavana seli dalje jer se već u subotu u Rovinju održava posljednji plivački maraton za Krokup kojim se završava i ovogodišnja plivačka sezona na otvorenim vodama.